Evo, te mi nastavljamo u studiju. S nama je novinarka i vanjsko-politička komentatorica Mirjana Rakić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Već više od tjedan dana smo zapravo u jednoj posebnoj vrsti psihoze kada govorimo o ovom zapadnom svijetu gdje rata trenutno naravno nema, ali svi s velikom pažnjom promatraju što će se događati na Bliskom istoku. Prema vašem procjeni, je li zapravo pitanje trenutka kada će se ovaj rat proširiti? Pa sigurno je jedino da ništa nije sigurno u ovom trenutku. To je činjenica. Mi smo svi u cijelom svijetu, ja mislim, bili šokirani time što se dogodilo 7. listopada. Mislim, to je bilo nešto što je ostavilo sve ono bez daha. Ja? I naravno da sve zemlje, većina zapravo zemalja u svijetu, da ne generaliziram jer to nije moguće, stala je na stranu Izraela u činjenici da Izrael ima pravo na samoobranu, da mora štititi svoje građane i da je zapravo terorizam taj protiv kojeg se treba boriti. Ja? E sad je pitanje trajanja samih operacija, što se događa i koje će biti posljedice svega toga. Sad smo u trenutku kad već počinjemo razmišljati o posljedicama. I iznad svega, kako osloboditi taoce? Jer iz dana u dan se taj broj povećava. Prvo je bilo 120 ljudi, pa 150, sad je 199. Ja mislim da nitko još ne zna koliko broje. To je točno. S druge strane, postoji li ipak mogućnost, vidimo da je diplomacija isto puno radi, američki predsjednik sutra stiže u Izrael, što podcrtava cijelu ozbiljnost situacije, sastaće se tamo i sa predstavnicima nekih arapskih zemalja koje se sada ipak malo drže po strani, međutim vidimo Izrael ne odustaje od svoje kopnene akcije, mi imamo tu i humanitarnu katastrofu koja se događa u pojasu Gaze. Pitanje je sada... Pa ono što je izišlo iz vlade premijera Netanjahua, to je, nigdje se ne govori o kopnenoj intervenciji, invaziji, jel? Nego se govori o sljedećem koraku. Sad je to pitanje koji će to sljedeći korak biti. Svi mi procjenjujemo da po gomilanju snaga na granici sa Gazom, da to mora biti kopnena intervencija. Jel? Sam dolazak američkog predsjednika u to područje je prije svega riskantan. To je jedna dramatična situacija u kojoj on dolazi i očito pokazuje koliko mu je stalo da u ovom trenutku pokaže da stoji uz Izrael, da mu daje podršku u samoobrani i da mu daje podršku prije svega u zaštiti stanovništva. Ali već unazad nekoliko dana diplomatski rječnik se polako mijenja i govori se o tome da treba ipak ograničiti neke akcije i ono što ja mislim da bi bio cilj na neki način i s čim bi američki predsjednik bio zadovoljan, a to je da se oslobodi humanitarni koridor. Ko vlada humanitarnim koridorom, granate padaju. S jedne strane se optužuje Hezbollah, s druge strane se optužuje Izrael. Ti ljudi ginu, oni su praktički stjerani u klopku, milijun ljudi je nigdje, na slobodnom prostoru. Tamo da gađate kamenom, uvijek bi nekog pogodili, a kamoli ne raketom. Jel? I ta igra oko zatvorene Rafaha, gdje ne može proći uopće nikakva pomoć a ne mogu ni izaći ljudi van, je zapravo prestrašna. I mi smo svi svjedoci toga. Ja? A istovremeno nitko ne zna što se događa sa taocima. To je užasno veliki broj. Hamas je sada počeo puštati snimke ljudi koje... Da, jer na taj način vi stvarate dodatnu nervozu. Prije svega među građanima Izraela koji su svi zgroženi sa svima, pogotovo ljudi čiji su bližnji u rukama Hamasovaca. Naravno. Samo je... Imajući na umu ono što se događalo u raznim talačkim krizama, to je silno kompliciran proces i nije lako ući u njega. A pogotovo ne sa 200 ljudi. To je, da tako kažem, za teroriste logistički strašno, za one koji su oteti je to jezivo. Ne, to uopće ne možemo mjeriti. Ali oni njih moraju seliti na neke načine da ih ta granata, oni su njima zapravo karta za kupovinu nečega. Za sad se još ne govori točno što je to i na koji način će se kupovati. Opasnost kopnene intervencije je da kad gledate te snimke Gaze razrušene, vi možete tenkovima i oklopnim vozilima doći do određene granice. Nakon toga pješadija ide van, ide od kuće do kuće. Dakle, gerilsko ratovanje.
gdje vas može dočekati svašta, razne mine, ubojice, samoubojice, nosači. Dakle, mislim, grozno da se to dalje širi. I tu su tuneli koji su iskopani, dakle, koje, evo, sad tuneli, se tvrde da. Zapravo da... Ali ovo je površinski što vas sve može dočekati do tih tunela. Da, ali vratimo se sada na ovu diplomaciju. Kažem, američki predsjednik, naravno, ne da je na vrućoj liniji sa izraelskim predsjednikom cijelo ovo vrijeme, sutra će biti tamo, sastaće se i sa nekim predstavnicima drugih arapskih zemalja. Može li se u ovom trenutku postići, evo, barem da se otvori humanitarni koridor, da se na neki način malo smire tenzije i da se radi na oslobađanju onda talaca, ako je to moguće uopće, i pregovori s Hamasom. Bilo bi zanimljivo znati do kojeg zaključka je jučer došao Antony Blinken, državni tajnik američki, i Netanyahu. Oni su razgovarali 9 sati, to nije kratko, dakle, to je bio izuzetno težak jedan razgovor. Činjenica je da je sa strane Amerike, a ne samo sa strane Amerike, nego i svijeta, nužno da se onemogući širenje krize izvan tog područja u kojem se ona sad događa. A to su vam rubne zemlje, granične. Jo? To je Egipat, to je Jordan, to je palestinska samouprava, to je Libanon, taj nesretni Libanon koji ima i Hezbollah, a mi znamo da Hezbollah zapravo ima državu, to je Libanon. I ja, meni se nekako ne čini da bi Hezbollah tako lako uletio u krizu. Oni će izazivati. I zato su tamo. Da, izazivaju, što isto ubojito. Ali sa gubicima u Siriji, a tu imaju svoju državu, ja mislim da to nije u ovom trenutku solucija za njih. Ja? A što se tiče drugih, recimo Egipta, Al-Sisi je jasno što bi značilo da pusti u svoju zemlju 2 miliona ljudi u otvorenom gradu. To je, dovodite u pitanje sigurnost vlastite zemlje istog trenutka. Ja? Jordan ima veliko iskustvo sa tim krizama i logično se s njim razgovara, i naravno mora se razgovarati sa samoupravom palestinskom, sa Abbasom. Dakle, to su svi elementi koji će sudjelovati u tome da se limitira ovo što se događa i da se proba pronaći izlaz iz te krize. Naravno, kada spominjemo zemlje koje bi mogle imati prste ili su na neki način umišljene, svakako je to prva asocijacija Iran, koji je već i sada uputio Izraelu jasnu prijetnju ako krenu u akciju da će dobiti brzi protu odgovor. Koliko Teheranu službenom odgovara cijela ova situacija i na koji način bi se on mogao uplasti doista onda u sukob? Što bi uopće to značilo? U tim nekim postupcima Teheran je izuzetno oprezan. On ima svoje izvršioce na terenu, prema tome to je Hamas u ovom trenutku, dakle, dodatno ih naoružati, jer oni su i do sad bili jako dobro naoružani. Ja sumnjam da bi došlo do izravnog sukoba Izraela i Irana. To apsolutno sumnjam, jer je tu izraelska vojska daleko nadmoćnija i daleko bolje opremljenija koliko se zna. Jel? To je on oprezan, ali isto tako znamo da je Teheran uvijek jak na rječniku. Kažem, oni i dalje zovu Izrael, ne Izrael, nego cionistička tvorevina. Ne? To je taj žestoki rječnik koji je u ovom trenutku pogodan, pogotovo vjerskom vrhu teheranskom. S druge strane, vidimo da je zapravo ta napetost celi, htjeli, ne htjeli. Kako gledate na događaje u samoj Europi? Gledajte, terorizam negdje u ovakvom razmjeru je uvijek okidač za razne terorističke, ekstremističke skupine da se pokažu u tom trenutku. I to je užas. Mislim, tu svaka zemlja zapravo mora biti na oprezu, znajući što se u prošlosti događalo na njezinom terenu, na koji način nadgleda te neke skupine koje su unutar njezinih gradova, unutar njezinih država. Nije rješenje da vi imate kvartove u koje vi ne ulazite. Običan građanin u redu, ali država mora znati što se događa u tim kvartovima. I ne može to biti iznenada, iznenađenje zapravo za sve. Dobro, ali ovaj slučaj, ovaj najsvježiji primjer, govori o tome da je propusti, odnosno propusnost kontrole ljudi koji počine ovako nešto slab. Znači, mi smo već imali na europskom tlu vrlo ružne terorističke napade. Nekako je to za vrijeme pandemije se smirilo. Međutim, vidimo da sad ovakve i slične situacije ponovo na neki način aktiviraju takve ljude. Dakle, kolika je sigurnost uopće onda europskih građana? Koliko ovo remeti cijelu priču? To moraju prije svega sigurnosne službe shvatiti vrlo ozbiljno.
i vidjeti koliko ali mogu... Ali nisu li već prethodni zapravo slučajevi trebali upaliti? Znači, naravno, meni... naravno, ali to se, to, znate šta, ljudsko pamćenje je u nekom, nekim slučajima vrlo kratko. Vi kad gledate ovu situaciju u samom Izraelu, odnosno u odnosu sa Palestincima, pa zadnjih 10 godina se tu vrlo malo nešto radilo. To se nekako stavilo na stranu, nije tu bilo nekih velikih problema. Trump je tu napravio cirkus oko Jeruzalema, ali sve je to bilo nekako u kviru i onda se krenulo na sporazumijevanje, Abraham sporazum. I sve je to ličilo na nešto pozitivno da će se dogoditi. E da bi se to pozitivno u trenutku pretvorilo u pakao i uhvatilo sve nespremne, ono što je nas zaprepastilo, da službe za koje smo mi mislili da su apsolutno najbolje spremne, najbolje opremljene, uvijek na alertu, da su to propustile. I to je zapravo strašno. Temeljem toga zaključujem i da mnoge druge države su jednostavno malo odahnule. Evo, ništa se ne događa, imamo sve pod kontrolom, nemamo velikih, velikih problema, nemiri tu pojedini, ali nisu završavali ni smrću, ni nekim atentatima i dakle drži se sve pod kontrolom. Dok vam u jednom trenutku se ne pokaže da vi zapravo ne znate što se u pojedinim dijelovima događa. Da, s druge strane, najvjerojatnije Europu čeka i pojačani migrantski val. Europa nema zajedničku politiku, oko Točno. Toga postoje velika razmimoilaženja. Ovakve stvari samo potiču otpor prema nekim kvotama i dogovoru. Da, strah uopće prema nečemu da se mi zajedno potpišemo na neki papir, a ja ne znam što će doći k meni. To je problem Europske unije od samog početka. To je sigurnosna politika i vanjska politika. Da ne postoji zajednička. Da postoji zajednička, ja mislim da bi ipak bilo lakše rješavati mnoge ključne stvari koje vam se događaju. No, s druge strane, spomenula sam i sada s kolegom, večeras je izvanredna sjednica Europskog vijeća. Vjerojatno se treba ipak na papir ili neki dogovor zajednički postići oko toga kako komunicirati cijelu ovu priču. Spomenuli ste i vi sami na početku, dakle Izrael je u početku imao veliku potporu Zapada, apsolutno su svi stali... Ima i sad, daleko ima i sada, toga, da. Ali već se sada postavljaju pitanja ponašanja... Što su posljedice? Tako je, i što će se, može li se... zločin koji je počinio Hamas pravdati na način da bi sad dijete uništiti i sravniti Hamas sa zemljama, to znači onda uništavanje potpuno prostora. Da, znate što, tu imate jedan primjer koji je često je sad spominjan, da ovo što se dogodilo u Izraelu, neki su govorili da je to slično 11. rujnu u Americi. Pazite, u tom trenutku 11. rujna Amerika je bila moralna vertikala. Moralna vertikala. I šta se dogodilo sa ulazom u Pakistan i ulazom u Irak? E, tu je pitanje posljedica i trajanja cijele operacije. Ja vjerujem da na šok treba djelovati šokom. Dakle, da je operacija krenula istog trenutka i jako snažno, efekt bi bio puno bolji. Što se duže, ja nisam zagovornik za rat, što se duže odugovlači, što se više pripremamo i govorimo o nečem, ja ipak mislim da do kopnene operacije neće doći. Mm-hmm. Da je prerizična i za jednu i drugu stranu. Da će se pokušati diplomatskim putevima na neki način srediti stanje koje sad izgleda apsolutno nemoguće. Pakao. S druge strane, kako gledate na ponašanje Rusije koja vodi svoj rat? Znamo da je ona predlagala pa ovu rezoluciju. Ovo je fantastično došlo. Ovo je fantastično došlo. Dakle, pažnja se preusmjerava apsolutno na drugi dio u kojem vi isto imate prste. Prema tome, vi ste tu sad čisti, da pače Ujedinjenim narodima ste u Vijeću sigurnosti predložili rezoluciju koja nije prošla, jer nije osuđen Hamas ni na koji način. I sad Brazil koji predsjeda ide s novom rezolucijom. Ja mislim da je večeras isto Vijeće sigurnosti u kojem se govori o činjenicama. Dobro, postoji li u ovom trenutku uopće međunarodni autoritet koji bi se tu mogao postaviti kao, ne bih rekla, svjetski policajac, što je prema mom skromnom bila... mišljenju, ne. Uh-huh. Ne. Može biti više zemalja. U ovoj situaciji što se tiče Izraela, to jest Amerika, jer Amerika apsolutno uvijek pomaže i stoji uz Izrael, prije svega i u vojnom segmentu. Ali ne vidim taj autoritet koji bi se sad nametnuo snagom svog morala, politike, strategije i ideja.
Dobro, dokud je, kad ste sada spomenuli uopće Ameriku, spremna vojno Amerika ići? Neće, ja mislim da ne. Znate, predsjedna su iskustva da bi uključili svoje vojnike na teren. Ne, oni bi mogli obavještajno pomagati, mogli bi pomagati medicinski, to ti nosači isto mogu pomoći. Oni su zapravo demonstracija moći. Demonstracija moći ne samo prema ovom dijelu, nego i prema Iranu. Što je tu? To je sad trenutačno najveća koncentracija koja je ikad bila. Ja? Ali u tim stvarima bi oni mogli pomoći. Ali sumnjam da bi dali svoje vojnike na teren. Dobro, s druge strane spominje se ta cijela ideja o dvije države. Koliko smo daleko od nje sada? Ja mislim da smo u ovom trenutku daleko od bilo čega. Sad možda se približavamo diplomatskim pregovorima i razgovorima. U kom smjeru će oni ići, to je trenutačno teško predvidjeti. Da li će to biti dvije države, da li će to biti jedna država sa autonomnim područjima, to je sad vrlo teško predvidjeti. I koliko će to trajati? Gospođo Rakić, hvala vam puno na današnjoj analizi. Pratit ćemo, naravno, vidimo da ovo tako neće lako se ispetljati iz tog gordijskog čvora koji je očito se dugo i petljao, jer zapravo pojas Gaze nikad nije ni bio riješen, uza se neke pokušaje. Nažalost, mislim da ćemo još vidjeti jako puno strahota i to je nešto što je neminovno i strašno. Ne možete utjecati na to, barem ne mi odavde gledajući to što se događa. Hvala vam još jednom na dolasku.